Eto, došlo je vrijeme da ja konačno najavim taj humanoidni robot, jel tako? I naša Gordana Ćelića koja se nalazi u zračnoj luci, i to onoj zagrebačkoj. Gordane, dobro ti jutro. Dobro jutro. Dobro mi jutro, evo baš slušam pjesmu Hodaj, možemo reći hodaj, vozi, pleši, putuje, a u svemu tome sada ti može pomoći i Viktorija. No kako je Viktorija uopće došla ovdje u zračnu luku i zašto? Na početku će nam objasniti gospođa Lilović. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Evo dakle, odakle nam ovaj humanoidni robot i zašto je on tu? Ovaj humanoidni robot je projekt suradnje Turističke zajednice Zagrebačke županije, Međunarodne zračne luke Zagreb i Zagrebačke županije. Naravno, i tu moram napomenuti svakako i Turističku zajednicu grada Zagreba. Znači, pilot projekt je u biti jedan primjer nove tehnologije koja sve više zauzima jedan naš dio života. Znači, mi kao Turistička zajednica Zagrebačke županije prepoznali smo važnost utjecaja globalnih trendova i uključili smo na taj način i našeg humanoidnog robota, našu Viktoriju, našu novu zaposlenicu na mjesec dana u prostoru Zračne luke Zagreb. I ona će ovdje pomagati putnicima? Ona će ovdje pomagati putnicima na taj način da će ih informirati o svim mogućnostima boravka u Zagrebačkoj županiji. Hvala vam puno, idemo sad vidjeti što konkretno Viktorija može. Pozdravljam jutro svi gospodina Botića, dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama i svim gledateljicama i gledateljima, dobro jutro Hrvatske. Evo idemo odmah nešto praktično napraviti da naši gledatelji vide što se sve može. Za početak recimo možemo poslati fotografiju na našu redakciju. Možemo, evo, poslat ćemo jednu virtualnu razglednicu bilo kome, znači nekom od turista, ali ovaj puta ćemo napraviti, recite mi samo koju ćete sliku izabrati. Evo može. Može ova, jel? E-mail je... Nesemo dobro donja crtica jutro. Evo, dobro donja crtica jutro. @hrt.hr @hrt.hr Slažete se sa uvjetima? Slažemo se, nadam se da će gledatelji moći vidjeti fotografiju, nego osim ovakvih stvari što sve ona može, ona je humanoidni robot, vidim ima ruke. Da, ona ima zapravo tri osnovne stvari, znači interakcija sa korisnicima, mogućnost informiranja, naravno neka vrsta zabave, odnosno entertainmenta. Što se tiče samog sadržaja, znači u suradnji sa Zagrebačkom županijom i Turističkom zajednicom Zagrebačke županije i Turističkom zajednicom grada Zagreba, implementirane su razne stvari, evo ona može pokazati razne biciklističke rute sa kartom i sa svim stvarima. Isto tako ima mogućnost da vam da najznačajnije kako ćete provesti dan u Zagrebačkoj županiji, evo može se pustiti i neki određeni video. Da vidite kako to otprilike izgleda, jel? Znači ona je praktički Android aplikacija koja može ovoga razne stvari omogućavati. Imamo tako kulturnu baštinu sa, evo, primjerice dvorci i kurije, jel? Sve je dvojezično, znači hrvatski i engleski jezik gdje na samom zaslonu se bira. Ja vjerujem da će ona pomoći brojnim putnicima, što stranim, što domaćim, no idemo sad vidjeti kako se ona kreće. Dragi gledatelji, sada ćete vidjeti Viktoriju kako pleše. Uljepšat će vam, nadam se, ovo jutro, ali i neko od putovanja, pa ćemo evo pustiti da zapleše i time ćemo se lagano i odjaviti. Uživajte. I am going to start dancing. Please keep distance of 1 meter. Zamolila je da je ne diramo dok pleše. Jel nastavlja? Je, evo, i za kraj možda samo reći, znači, napravljena je implementacija kviza, znači, uz osvajanje nagrada, znači, svi naši posjetitelji, odnosno posjetitelji Zračne luke Zagreb, moći će odigrati kviz sa temom, naravno, Zagrebačke županije i grada Zagreba i pritom osvojiti neke zanimljive nagrade od Turističke zajednice. Hvala vam puno na razgovoru. Evo, dragi gledatelji, kad sljedeći put dođete u Zračnu luku, imate puno informacija, zabave, svega. Toliko od nas i lijep vam pozdrav. Viktorija.